Nakon Prvog svjetskog rata, koji je završio 1918. godine, stanje sporta na našim prostorima, kako znamo, naravno, Hrvatska je u sastavu Kraljevine SHS, kasnije Kraljevine Jugoslavije, stanje sporta je prilično dobro, zahvaljujući ponajprije hrvatskim športskim djelatnicima, i u prosincu 1919. godine događa se, mogli bi reći, ključni događaj, osnivanje Jugoslavenskog olimpijskog odbora, a samim time i godinu kasnije, 1920. dolazi do prvog nastupa hrvatskih sportaša na olimpijskim igrama koje su se dogodile u Anversu, odnosno Antwerpenu. Na tim olimpijskim igrama nije postignut neki zavidan uspjeh. Dakle, nakon osnivanja Jugoslavenskog olimpijskog odbora i nakon složene situacije i u političkom i društvenom životu tadašnje Kraljevine Jugoslavije, to se reflektiralo i na rad Jugoslavenskog olimpijskog odbora. Dakle, nakon mnogih peripetija oko slanja sportaša na te olimpijske igre 1920. godine dolazi do, ajmo reći, lošeg nastupa nogometaša. Dakle, samo jedna selekcija poslana na te olimpijske igre i nogometaši nisu zabilježili, odnosno nisu se proslavili na tim olimpijskim igrama. Izgubili su oba susreta službena koja su odigrali od Čehoslovačke 7:0 i od Egipta 4:2. Nakon olimpijskih igara 1920. godine u Anversu slijede 1924. olimpijske igre u Parizu, gdje također sportaši sa ovih naših prostora ne bilježe neke značajnije uspjehe i Jugoslavenski olimpijski odbor kao krovno tijelo sporta na ovim prostorima je jedan tromi sustav koji ne uspijeva zaživiti na pravi način i bilo je dosta poteškoća u radu tog Jugoslavenskog olimpijskog odbora. Hrvatski sportski djelatnici nezadovoljni takvim djelovanjem Jugoslavenskog olimpijskog odbora osnivaju MESAVOD ili Međusavezni odbor, gdje primarno imaju cilj da su zaduženi za organizaciju, pripremu i slanje sportaša na olimpijske igre. I na čelu sa Stevanom Hadžijem, koji je bio predsjednik tog odbora, dakle, oni uspijevaju 1932. godine, nakon još jednih neuspješnih olimpijskih igara u Los Angelesu, gdje je Kraljevina Jugoslavija imala samo jednog predstavnika na tim olimpijskim igrama, dakle, bilo je velikih problema oko slanja sportaša i tako dalje. Dakle, 1932. se Jugoslavenski olimpijski odbor ponovno sa svojim sjedištem vraća u Zagreb i na čelo je izabran upravo Stevan Hadži i možemo reći da je to upravo zasluga MESAVOD-a. U razdoblju, dakle, između dva svjetska rata kao jedinu svijetlu točku olimpizma možemo spomenuti slovenske gimnastičare koji su naravno nastupali za reprezentaciju Kraljevine Jugoslavije, koji su imali sjajnog Leona Štukelja koji je doprinio osvajanju 8 olimpijskih medalja, dakle, u tom razdoblju, od kojih je on osvojio samo 3, odnosno samo on je osvojio 3 zlatne olimpijske medalje, ali može se zaključiti da nije to zasluga rada i djelovanja Jugoslavenskog olimpijskog odbora, nego da je to zasluga njihovog djelovanja u okviru Ljubljanskog Sokola, gdje su trenirali, gdje su se pripremali za tako dobre rezultate i možemo onda zaključiti da je to zapravo jedna svijetla točka tog razdoblja u ne baš tako svijetlom razdoblju olimpizma kod nas.